Prije nego što uključimo Duju Kovačevića vezano za novu medicinu koja će izgleda zaživjeti u Zagrebu, idemo uključiti Nikolu Grmoju, političkog tajnika Mosta putem Skype-a iz Metkovića. Dobar dan i dobrodošli u N1 studiju Živ. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, gospodine Grmoja, prvo što ćemo prokomentirati je krodemoskop. HDZ nekako se očekivano drži na oko 32%, SDP pada, Možemo raste i sad je trenutačno treća snaga u Hrvatskoj. Domovinski pokret pada, iza njega je Most. Pa da, Most raste još od prije izbora. Taj stabilan rast se nastavlja, to nas veseli. I evo, nadamo se da će se to nastaviti u ovim mjesecima koji dolaze. Što kažete na ove druge stranke? Jeste li očekivali ovakav trenutačan uspjeh platforme Možemo? Prvo na izborima, a evo kasnije i po ovim rezultatima. Pa dobro, oni su se profilirali na ovoj situaciji u gradu Zagrebu i na lošem stanju u SDP-u. Ja mislim da će to biti to od Možemo, znači što se tiče daljnjeg rasta, mogu još nešto rasti na račun SDP-a. Sad je pitanje koliko će se SDP konsolidirati i oni rastu na ovom lijevom biračkom tijelu, dakle kao stranka ekstremne ljevice. Ekstremne ljevice. Da. Pa i oni su jedina politička stranka u Hrvatskoj, čak je i SDSS bio na proslavi Oluje. Oni jedini niti su bili, niti su čestitali proslavu Oluje. Tako da to sve pokazuje kakav je odnos prema temelju Hrvatske države. Dobro, imat ćemo Radu Borić u programu u nedjelju, pa evo, dobra je prilika da se tako nešto pita. Što je sa domovinskim pokretom? Nisu zabilježili rezultat kakav su najavljivali na ovim izborima. Pada ta podrška. Kako komentirate i istup gospodina Škore kada je bilo obilježavanje Oluje? Pa dakle, ja se ne bavim drugim političkim opcijama, bavim se Mostom. Mi smo bili na proslavi Oluje. I bez obzira kakav bio naš stav prema Andreju Plenkoviću, ne znam, Zoranu Milanoviću ili bilo kojem drugom političkom faktoru, instituciji u Republici Hrvatskoj, mislim da je to bio dan gdje svi trebaju biti. Već danas se mogućnosti kritike ili predsjednika vlade ili predsjednika države ako nam se nešto ne sviđa iz njihovih govora, postupaka ili bilo čega drugog. Dakle, na proslavi Oluje su trebale biti sve političke opcije, a sad ja mogu misliti ovo i ono o Plenkovićevom govoru, je li previše u tom govoru bila priče o žrtvama s druge strane koje svakako treba obilježiti. Hrvatska je to u ostalom i učinila. Jedan dio oni koji su odgovorni za te zločine su i odgovarali, dok s druge strane za većinu hrvatskih žrtava nije odgovarao niko. Srbija ništa po tom pitanju nije napravila. Ja mislim da se Oluja treba proslaviti, a da se sve žrtve trebaju svakako komemorirati, treba im se odati počast, posebno nevinim žrtvama, ljudima koji su nastradali ne zbog operacije Oluja, nego nakon Oluje od onih koji zapravo nisu shvaćali što je Hrvatska u tom trenutku radila, oslobađala svoj teritorij. Zapravo tim postupcima su pokušali baciti ljagu na sve ono dobro što je napravljeno, ali u tome nisu uspjeli. Uostalom, o tome je govorio i predsjednik Republike. Dobro, jesu li pokušali baciti ljagu ili su tim činovima bacili ljagu? Pa nisu bacili ljagu jer to nema nikakve veze s Olujom. To se dogodilo nakon Oluje. Mi znamo da je naša vojska pomagala onima koji su bili u tom zbjegu koji je bio organiziran iz Beograda. Tako da Hrvatska, ovo što priča Vučić, Hrvatska nema nikakvog razloga se smatrati odgovornom za to. Hrvatska je čak svojim postupanjem omogućila da ti ljudi slobodno prođu, a cijeli taj zbjeg je bio organiziran iz Beograda. I naravno, sve ono što se događalo je posljedica velikosrpske politike i bilo bi dobro da vodstvo, političko vodstvo u Srbiji konačno doživi tu toliko potrebnu katarzu, da prizna tko je odgovoran za agresiju na Hrvatsku. Hrvatska je bila napadnuta, Hrvatskoj je bio nametnut rat, Hrvatska se branila i u tom ratu se branila časno. Bilo je tih incidenata, ali svi ovi incidenti o kojima govorimo dogodili su se nakon operacije Oluja. Rekli ste da možete misliti što god hoćete o govoru premijera. Što mislite? Pa dakle, meni je bio puno bolji govor predsjednika države. Mislim da sama proslava Oluje nije mjesto na koje mi govorimo bilo čemu drugom osim o tome kako je Hrvatskoj nametnut rat
i kako se Hrvatska uspjela u tom ratu obraniti, a postoje dani kada se mogu obilježiti one žrtve koje su se dogodile. U ostalom, jedan dio ljudi je odgovarao za neke od žrtava i nekih incidenata o kojima se ovih dana priča u medijima. Tako da postoje dani za to, a na dan Oluje ja mislim da treba slaviti. Gospodin Vučić kaže da je Oluja najveće etničko čišćenje nakon Drugog svjetskog rata. Naravno da je jasno da i s jedne i druge strane postoje strukture i ljudi kojima odgovara ova dijalektika prijatelj, neprijatelj, zar ne? Ja ne znam kakva je to dijalektika prijatelj i neprijatelj. Ja sam prijatelj istine i samo o istini mogu govoriti. Znači, nemam neprijatelja osim što želim govoriti onome što su činjenice. Gospodin Vučić se ne može pomiriti sa činjenicama. Činjenice su da je on bio jedan od huškača u toj velikosrpskoj agresiji na Hrvatsku. Sjetimo se njegovog govora u Glini. I on kada se suoči sa samim sobom, kada se pogleda dobro u ogledalo, onda će moći i na jedan pravi način komentirati sve ono što se događalo. Dakle, mene uopće ne zanima što Aleksandar Vučić govori. Mene zanima da Srbija ispuni sve svoje obveze. Zanimljivo je da je Srbija u ovom trenutku blokirana zbog nepoštivanja vladavine prava, i to ne od Hrvatske, koja bi trebala imati najviše interesa po pitanju kažnjavanja ratnih zločina, procesuiranja onih koji su odgovorni, nego od skandinavskih zemalja, od Njemačke i Belgije. To se dogodilo za vrijeme hrvatskog predsjedanja. Ja mislim da se Hrvatska time treba baviti, inzistirati da Srbija ispoštuje sve svoje obveze, a to što govori Aleksandar Vučić mene apsolutno ne zanima. Dobro, ali ono što sam ja htjela reći s ovom dijalektikom prijatelj, neprijatelj, htjela sam reći da, mislim, poznata stvar u povijesti, vi to znate, dok postoji, dakle, netko, bili to sad Srbi, Hrvati, Židovi, kako kome, uvijek skreće pozornost sa drugih problema, dakle, dok držite ljude okupiranima nečim drugim, onda oni ne propituju toliko, ne znam, ekonomiju, upravljanje u vrijeme pandemije. Sve treba propitivati. Dakle, mi propitujemo sve. Govorimo i o ponašanju stožera, govorimo o ekonomiji, nudimo konkretne mjere, reformu pravosuđa, reformu javne uprave, reformu teritorijalnog ustroja. Ali isto tako treba govoriti i onome što se događalo, posebno kada ovakve teme dođu na tapet. Dakle, ja od istine neću pobjeći. Isto tako ta priča o pomirenju. O pomirenju s kim? Dakle, imamo pomirenje sa hrvatskim Srbima, moguće imamo pomirenje možda sa Srbima u Bosni i Hercegovini, imamo pomirenje sa Republikom Srbijom, ali zato trebaju određene pretpostavke. Hrvatski Srbi su dio, znači ljudi koji su srpske nacionalnosti, žive u Hrvatskoj, oni biraju svoje predstavnike, njihovi predstavnici su dio hrvatske vlade, imaju prava kakva nemaju gotovo nigdje nacionalne manjine u bilo kojoj drugoj europskoj državi, i ja ne vidim kako je tu posebno pomirenje potrebno. Vidim da određeni novinari pričaju sad o tome kako Srbi negdje nemaju asfalt. Pa čija je to odgovornost? To je odgovornost predstavnika srpske nacionalne manjine koji su bili dio gotovo svih hrvatskih vlada. Dakle, tako da ja ne znam o kakvom pomirenju se ovdje uopće govori, a na dan proslave Oluje ja mislim da treba pričati samo o veličanstvenoj pobjedi. Ali nije to baš tako. Pomirenja... Mislim, djeca u Vukovaru idu u odvojene škole. Ne možemo tu baš pričati o normalnom životu. Je li to vama normalno? Pa dakle, znamo svi što se u Vukovaru dogodilo. I dok zločinci ne odgovaraju, dok se istina ne prizna i sa srpske strane, ne možemo govoriti ni o pravom pomirenju. Ne možemo stvari zakopavati, gurati pod tepih, idemo svi ono mir, niko nije kriv. Od toga nema ništa. Znači, istina je potrebna da bi došlo do suživota i pomirenja. To je ono na čemu ćemo svi svakako inzistirati u hrvatskom društvu, ali inzistirat ćemo na činjenicama i na istini i na procesuiranju onih koji su odgovorni za zločine. I na priznanju odgovornosti onih koji su započeli ovaj nametnuti rat, koji nitko u Hrvatskoj nije želio. Dobro, idemo se dotaknuti druge politike. Što niste baš zadovoljni sa ovim mojim odgovorima? Ne, nije bitno jesam li ja zadovoljna ili nisam, i ja stvarno ne zagovaram ničiju stranu, ali 21. stoljeće, pričamo o hrvatskim građanima raznih tako nacionalnosti. Pričamo o silovanim ženama u Vukovaru, da, koje hodaju pored svojih silovatelja, za što nitko nije nikada odgovarao. O tom pričamo. Dobro, a tko je odgovoran za to? Odgovorno je hrvatsko pravosuđe, odgovorni su oni koji su upravljali Hrvatskom sve ovo vrijeme. Sigurno niste odgovorni niti vi, a niti ja. Mi nismo odgovorni, da.
Da. A i naša generacija, jel tu smo negdje, mislim. Ne, samo želim reći da sve ove probleme o kojima vi razgovaramo izvlače puno toga na vidjelo. Institucije, vi kažete struja, voda, naravno, ima i drugih mjesta u Hrvatskoj gdje nije riješena, na primjer, voda ili kanalizacija, na primjer, u Kaštelima kod Splita ili nešto tako, ali to su sad sustavni problemi koji se na nekim lokacijama bolje vide. Ali ovo sa školom, ne možete reći da u 21. stoljeću sve su to hrvatski građani, je normalan odlazak u dvije različite škole. Ma ne bih ja rekao da su to samo sustavni problemi. Dakle, ja mislim da tu ima nekakve želje da se, ili namjere da se ne rješavaju problemi srpske nacionalne manjine, da oni koji žive politički na račun srpske nacionalne manjine imaju se na što pozivati. Jer da se riješe ti problemi, onda ne bi imali što govoriti. Ja sam bio gradonačelnik, odnosno zamjenik gradonačelnika Metkovića, i postoji jedno srpsko selo, znači gdje žive ljudi srpske nacionalnosti, u blizini Metkovića Glušci, koje je uvijek kod veće kiše tonulo. Znači ljudi nisu imali pristup do svojih kuća. I ja sam inzistirao na tome da se taj problem riješi. On je bio konačno riješen, znači asfaltiralo se. Te ljude se koristi, znači, kao glasačku mašineriju. To čine i hrvatski političari, a njihovi, ja bih rekao, ključni problemi se ne rješavaju. I to je veliki problem, o tome treba govoriti, ali treba postaviti pitanje odgovornosti onih koji ih predstavljaju. Meni su ti ljudi rekli, pa nama nikada Milorad Pupovac, znači, nije praktički došao tu da vidi kako mi živimo, kakve probleme imamo. Dakle, i o tome treba govoriti. Da, kad smo već kod problema ide jesen, veliki izazovi su ispred vlade. Očekujete li vi sada kad Plenković ima komodniju situaciju, nema oporbu unutar stranke ili barem ne onako kako je imao, drugi put je osvojio dakle, vlast, da će ovaj put provesti one reforme koje se zazivaju već godina? Pa ja se nadam, bez obzira što sam poznat kao žestoka oporba Andreju Plenkoviću, ja se nadam da će iskoristiti ovu situaciju i da će provesti nešto od ovih reformi koje cijelo vrijeme zapravo obećava. Rekao sam koje su to stvari. To je prvenstveno rezanje državnog aparata koji je prevelik, to je smanjenje broja političara i dužnosnika. Mi smo neki dan ponovno uputili zakon o regionalnoj i lokalnoj samoupravi koji smanjuje broj političara i dužnosnika za više od 3000. Potrebno nam je rezanje nameta za naše građane i poduzetnike, a ono što je ključ i bez čega nema uspješne Hrvatske, to je reforma pravosuđa. Dakle, nama postupci traju 10 i više godina, tko će ulagati u takvu zemlju, i to su stvari na kojima će MOST inzistirati i na kojima smo inzistirali kroz cijelo ovo vrijeme. Što će od toga Andrej Plenković provesti, ja ne znam. Ja se nadam da će sigurno zbog naše zemlje, bez obzira koliko to možda nama ne odgovaralo da Plenković bude uspješan premijer, ja se nadam da će on u tome uspjeti, bez obzira što nama to politički možda ne odgovara. Uh-huh. Gospodine Grmoja, vama hvala na uključenju i evo, hvala na ovom razgovoru. Hvala vama.